Htio bi na početku samo navest da prodaja je zapravo jedan univerzalni skill kojeg vidite zapravo kroz sva područja i čak i ako nije poslovna prodaja, znači da vi radite u nekoj firmi i prodajete nekoj drugoj firmi, vi na svakodnevnoj bazi koristite neki oblik prodaje. Zašto? Komunicirate s ljudima, pričate i želite ih uvjeriti u neku svoju ideju, želite im prodati sebe kao dobrog prijatelja, supružnika, vlasnika životinja, kolegu, roditeljima želite prodati da ste dobar učenik. Stalno nekoga uvjeravate u nešto i želite prodati ideju o nečemu. Na kraju dana i samog sebe uvjeravate u nešto. Ovo mi se stvarno da, stvarno želim ovo raditi, a onda zapravo znate da vam se ne da. Često imamo u glavi to da morate sami sa sobom se boriti sa svojim idejama i morate sami sebi moći prodati ideju. Ja ću ići sad u teretanu jer se to meni isplati. E sad, aj ti sebe uvjeri u to, jel? I isto tako vam je i sa drugim ljudima. Neko je možda svjestan nečega da je možda čak i odlična ideja, ne samo dobra, ali nije još 100% uvjeren da treba nekakvu akciju poduzeti po tom pitanju i napraviti nešto i zapravo promijeniti sebe. I to je nešto što prodaja zapravo pokušava aktivno utjecati na druge ljude da bi se ostvarila nekakva transakcija ili nekakav rezultat, jel? E sad, ne mora to uvijek biti transakcija novčana, jel? Ima tu primjera gdje se radi o nekakvoj prodaji gdje uopće financije nisu u toku, jel? Zamislite da se neprofitna organizacija, jel? Vi tu onda želite ljude koji vas podupiru, pomažu vam, promoviraju vašu ideju, jel? I ne direktno vam daju lovu za proizvod ili uslugu, nego jednostavno podupiru ideju koju vi reprezentirate. I tako da prodaja je dosta univerzalna. Kad idete na prvi date sa nekim, tu prodajete sebe u najboljem svjetlu, želite se svidjeti drugoj osobi, želite ostaviti odličan dojam, želite da pređe u nešto više, jel? I eto, jednostavno prodaju vidite svugdje, samo što ljudi to ne gledaju ko prodaju, nego to gledaju ili ko razgovori ili eto, to se dogodilo. I rijetko ko zapravo gleda na interakcije među ljudima kao nešto na što vi svjesno možete utjecati.